Glava 15. Odgovor blag utišava gnjev, a riječ prijeka podiže srdnju. Jezik mudrih ljudi ukrašava znanje, a usta bezumnih prosipaju bezumlje. Oči su Gospodnje na svakom mjestu gledajući zle i dobre. Zdrav je jezik drvo životno, a opačina s njega kršenje od vjetra. Lud se ruga nastavom oca svojega, ako prima ukor, biva pametan. U kući pravednikovoj ima mnogo blaga, a u dohotku je bezbožnikovu rasap. Usne mudrih ljudi siju znanje, a srce bezumničko ne čini tako. Žrtva je bezbožnička gad Gospodu, a molitva pravednih ugodna mu je. Gad je Gospodu put bezbožnikov, i ko ide za pravdom, njega ljubi. Karanje je zlo onome ko ostavlja put, koji mrzi na ukor, umrijeće. Pakao je i pogibao pred Gospodom, a kamoli srce sinova čovječih. Podsmijevač ne ljubi onoga koga kori, niti ide k mudrima. Veselo srce veseli lice, a žalost u srcu obara duh. Srce razumno traži znanje, a usta bezumnih ljudi naslađuju se bezumljem. Svi su dani nevoljnikovi zli, ako je vesela srca, na gozbi je jednako. Bolje je malo sa strahom Gospodnjim, nego veliko blago s nemirom. Bolje je jelo od zelja gdje je ljubav, nego od vola ugojena gdje je mržnja. Čovjek gnjevljiv razbeće raspru, ako je spor na gnjev, utišava svađu. Put je lijenoga kao ograda od trnja i staza je pravednih nasuta. Mudar je sin radost ocu, a čovjek bezuman prezire mater svoju. Bezumlje je radost bezumniku, a razuman čovjek hodi pravo. Namjere se rasipaju kad nema savjeta, a tvrdo stoje gdje je mnogo savjetnika. Raduje se čovjek odgovorom usta svojih i riječ u vrijeme kako je dobra. Put k životu ide gore razumnome da se sačuva od pakla ozdo. Gospod raskopava kuću ponositima, a među udovici utvrđuje. Mrske su Gospodu misli zle, a besjede čistih mile su. Lakomac zatire svoju kuću, a ko mrzi na poklone, živ će biti. Srce pravednikovo premišlja što će govoriti, a usta bezbožnička rigaju zlo. Daleko je Gospod od bezbožnih, a molitvu pravednih čuje. Vid očinje veseli srce, dobar glas goji kosti. Uho koje sluša karanje životno, nastavaće među mudrima. Ko odbacuje nastavu, ne mari za dušu svoju, a ko sluša karanje, biva razuman. Strah je Gospodnji nastavak mudrosti, i prije slave ide smjernost.